Pozdrav, baštovani, U današnjem videu radimo poređenje hemijskih i prirodnih preparata za smrdibube. bube. Kao što svi znamo, smrdibube bube su dosadne i uporne štočine koje svake godine prave haos u baštama. Kada dođe vrijeme berbe, poljoprivrednici djeluju na dva tabora: prirodni preparati i hemijski insekticidi. Jedni se kunu da bez prirodnog pristupa nema nikve koristi, dok drugi kažu da bez jake hemije nema efikasne zaštite, posebno kad se smrdi bube namlože. U današnjem videu smijeću ćemo negativne strane oba pristupa i testirat ćemo dva preparata koja su najbolje na tržištu. Ta dva preparata su Mospilan Karate Zeon. Njihove, prez... njihove pozitivne strane su to da brzo i dugotrajno djelovanje, dobar je kod ra... razvijene najezde i možete primjenjivati prskanje u zavijevanje folijarno i sistematično. Negativne strane karenca od 7 do 21 dan također ubijaju korisne insekte, bube, pčele, potencijalno jako štetan za okoliš, nije preporučivo koristiti na istoj parcel više puta. Tako to s neke negativne strane, a prednosti kao što i znamo, odmah vidljivi rezultati, dobro djeluje na početak napada, tako da vrlo br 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 brzo rješava smrljube, a ta negativna strana je karenca koja je ogromna stvarno, i naravno ako, ako želite paziti svoje zdravlje i svoje, svoje porodice, nije, prepor nije preporučivo koristiti ove hemijske preparate. Šta je alternativa hemijskim preparatima? Alternativa hemijskim preparatima su domaći preparati koje svi možemo napraviti. To je svećinom preparat koji svak ima u svojoj kući, a mi ćemo u današnjem videu pripremiti jedan preparat koji je jako jednostavan. Spomenut ćemo naravno njegove pozitivne strane, spomenut ćemo negativne strane, tako da krenut ćemo sa pripremom ovog preparata. Ima dosta ovih preparata, ali u današnjem videu spomenut ćemo samo jedan. To je preparat koji se bazira na sirčetu, odnosno 100 ml sirčeta, ide dva ulica prvo vode kao baza. Zatim ide jedna kaška bijelog luka koji je jak repelen, smrdi buba odbija i svojim, svojim ukusom i mirisom. Nakon toga sipamo 100 ml jabukovog sirčita i par kašika tečnog sapuna. Ovi preparati ima i dosta, imaju neke pozitivne osobine koje hobisti većinom cijene i vole. Bez karencije su, znači može se brati i jesti podve odmah nakon tretmana. Bez štete za pčele korisne insekte, jeftini su i dostupni, nema čekanja da stigne iz apoteke i pravi još god se si zatreba, sigurni su za djecu i kućne ljubimce ako su sastojci običajne toksične. Daju mogućnost da, da češće tretiraš bez brige o predoziranju. E, kao što, kao i svaka medalja ima dvije strane, tako ima i ova. Mane domaćih preparata su kraće djelovanje, obično par dana, slabija efikasnost kod velikih najezdi i potrebno je više vremena da se ovo sve pripremi i prska. Na kraju ćemo spomenuti, odnosno moramo se osvrnuti na kraju, odnosno na neki zaključak. Hemijski preparat proput Mospilana i Karate Zeona su najbolji izbor kad se sa velikom najezdom smrti buba ili radiš u profesionalnoj proizvodnji gdje svaki procenat prinosa znači zaradu. Oni djeluju brzo, efikasno često pružaju dužu zaštu, ali traže oprez, poštovanje, karence koje su izuzetno duge tako da nisu preporučljive za manje proizvođače. Domaći preparat su savršen za hobiste i manje bašte, naročito kada je populacija smrdi buba mala ili srednje mala. Njihova prednost je sigurnost, jeftina i je brza priprema te mogućnost češće je tretiranje bez brige o ostacima na podojima. Kao što svi znate, pravo igre je su jednostavna. Ako je najezda jaka i prijeti u propasti urod, hemija je brža i sigurnija opcija. Ako želiš sigurniji pristup i imaš manje površine i vremena za prskanje, domaći recept su pravi izbor. Na kraju ponekad najbolje je kombinovati obava pristupa, međutim mi u našim videima i našim baštom uvijek preferiramo domaće prizvodje, domaće preparata, tako da bi vam i ja preporučio. U principu to je to za ovaj kratki video.